i to je jedna od najvećih inkarnacijskih tema u ovo doba kako u okolini koja je u cijelosti zaražena egoitisom iz koje progovara ego u svakom trenutku kako pronaći pravu bezuvjetnu ljubav kako pronaći razumijevanje empatiju poniznost kako se oduprijeti okolini koja ti stalno pokušava nagurati u ego i čak te i nagrađuju <laughs> ako si, pogotovo recimo u korporativnom svijetu, ako si bahati i gad koji ne razmišlja nijekom drugom, koji će onako otpustiti 20 ljudi bez razmišljanja, jer tako bolje će izgledati u nekakvoj financijskoj tablici, to te vodi u patnju i daje ti priliku da to osvijestiš, baš ta patnja je zapravo dobrodošla, jer da ne patiš ne bi bio toliko inspiriran ili toliko motiviran da se uhvatiš u koštaca sa egoitisom, ali pošto imaš patnju, počne gledati odakle ona dolazi. I onda je uvidiš njene korijene. I onda počneš to uočavati kod drugih i to aktivira poniznost. Ego će doživjeti poniznost kao čistu suprotnost samopouzdanju. Ali nije. Jer opet, Samopouzdanje nije prisiliti svijet da bude po tvom, nego znati da šta god da se desi neće te ozlijedit, da ne znaš šta je najbolje za tebe, da ne znaš šta je najbolje za druge, da ne znaš šta je najbolje za cijeli svijet. I sve šta se do sada dogodilo je služilo da te tome nauči. I cijelo vrijeme te vodila inteligencija puno veća od tvoje. Ako pogledaš unatrag sve te teškoće, svi ti izazovi, problemi koje si imao, sukobi s drugim ljudima su služili tome da ti osvijestiš svoja vlastita ograničenja, svoja vlastita mjesta koja je nagrizo egoiti u umu, gdje ti je točno iskrivio percepciju da se možeš vratiti u svoj centar, da se možeš vratiti u balans, da si u stanju to pogledati sa, sa jedne zdrave distance. Sve šta se dogodilo sve okolnosti svi problemi sve je služilo tome da ti to osvijestiš i nema druge nego uočit to je samo stvar uočavanja da si cijelo vrijeme bio vođen inteligencijom koja je puno veća od tvoje samim time izazovi i problemi koji ti se sad nude u životu ljudi koji te nerviraju su dio istog master plana i služe tome da osvijestiš vlastita ograničenja i onda kažeš hvala i onda prihvatiš te izazove, prihvatiš te probleme i tu se razvija poniznost koja je ultimatni lijek za egoitis i zato ga ego nikako ne voli.